Bravo, končić moj lijepi. Vidiš ti kako on klacka kao pravi Arap. He's going to have that neck breaking. Hajde, spine breaking. Hajmo, molim te. Laganica. Bravo, hajmo. Ne, hajde bolan, jebo ga, život ga jebo. Hajde, ulazi. Hajde. Bravo. Ne. Ništa mi se ne obadaj. Nemoj mi se obadat, ko što bi rekli neki naši političari. Bravo. Curik, Zafer. Curik. Ehe. Daj sad njega, on sad okreće na drugu stranu. Zafer, Curik, molim te. Curik. Bravo. Nemoj da mi slažiš face, jer znaš kako ne volim te face, ja. Ne volim te face da vidim. Hodi vamo. Stop. Malša. Hodi ovdje. Izgleda funny walk. Bravo jebote. On sad sam skida s glave, vidiš, koji je to legenda od čovjeka. As usual, daddy first, and then you. Gdje je moja zvijezda na čelu? Gdje su moja leđa, ha? I trbušni mišići. Gdje su trbušni mišići ovdje? Reci ti meni, a vidi ovoga. I tebe ću zdrobit. Malo. Tebe ću malo zdrobit. Hajmo, pit vodu. Na ove ekipi. He's hiding behind a beehive. Hey, Garša ti je tu. Hey, hodi vam. Hodi ovdje malo vode i pij, molim te. Bravo. Ne meni, vode. Vode. Moj najbolji končić, jedan i drugi, vidiš ovoga ovdje, kako je samo glup.